Prišli smo im možda zato što su se dovezli kombijem strane registracije, a možda zbog neobičnih kapa koje su dvojica od njih nosila na glavama, ili zbog neobičnog oružja od kojeg se nisu odvajali. Upoznali smo se uz viski jer tako to rade tamo odakle oni dolaze. Kai Holmstad, arhitekta iz Kopenhagena, Joško Erak, Šibenčanin, živi u San Pedru, Kalifornija, i Davor Strenja, Zadranin sa stalnim mjestom boravka također u San Pedru. Drago nam je, kažemo, predstavivši se, a onda nazdravljamo za Hrvatsku. Pa da popričamo malo, predlažemo. Zašto ne? Kažu dok sjedamo u hlad pod maslinom. Ovdje sam živio 22 godine, rođen. Mater, čača, brat. Svi su mi ovdje. Ne možeš čovjek stati tamo i samo gledaš šta se dešava na televiziji. Vučete kuće. Ja nikad nisam zaboravio to ovdje. Ti i tvoj prijatelj došli ste iz San Pedra neravno u Šibenik. Ovdje ste mjesec dana. Gdje ste, na kojem ste prvom ratištu bili? A bili smo oko Novske i Jasenovca, gdje smo bili jedno 3 tjedna. Tako da onda nas je uvatila želja da dođemo u Dalmaciju, malo ipak smo odavde. I onda smo se nekako probili do Dalmacije i tako smo došli u Šibenik i sad smo priključeni jednoj jedinici ovdje. Vi ste zapravo otišli u Novsku odmah po dolasku s aerodroma, zato što ovdje još nije bilo gusto, što mi kažemo. Tačno, ovdje se nije još ništa dešavalo, iako su meni govorili ljudi, moji prijatelji, da će pukniti, ali eto ja kažem, kad sam već došao, htjeli smo odmah ići negdje gdje nešto se dešava i tako. Ti si isto u San Pedru, koliko dugo? 8 godina. Tebi je u San Pedru majke? Ja stavio sam mamu u San Pedru koja brine za mene sada. Kako si ti došao do toga da iz mira i sigurnosti San Pedra dođeš ovdje gdje se gine, gdje je opasno? Isto kao što je Joško rekao, gledali smo televiziju svaki dan i vidjeli smo kako i prljavi rat se vodi u našoj lijepoj domovini Hrvatskoj i srce je tuklo sve jače i jače i osjećali smo se bespomoćni gledajući televiziju i ništa nismo bili u stanju da promijenimo i da pomognemo toj našoj Hrvatskoj. Iako smo mi davali materijalne priloge koji su se skupljali za pomoć Hrvatskoj, to opet nije bilo dovoljno. Mi smo mislili da možemo nešto više napraviti. I tako smo odlučili skupa zajedno. I dogovorili smo se od početka, krenut ćemo skupa i do kraja, dok sve ne bude gotovo, bit ćemo skupa. Ti si isto bio u Novskoj, kako je bilo gore? Gore se vodi prljavi rat. Stvarno, oni ne biraju sredstva, ne biraju ciljeve. To je jedna najprljavija banda koja postoji i koja je ikad, ja mislim, hodala po kugli zemaljskoj. To šta oni rade, to ja mislim, to se nigdje na svijetu nije događalo. Možda u predhistoriji prije jedno 1000-1500 godina, ali ne danas, na pragu 21. stoljeća. Ti si mi nešto rekao o mržnji koju si primijetio kod terorista, kod vojske. Je, baš to. Oni ne mrzu samo nas kao narod, Hrvate. Oni mrzu sve što je hrvatsko. Sve, odreda sve. Mislim, ja se nadam da nisu svi Srbi takvi. Jer to bilo stvarno katastrofa da jesu. Ali oni što su ovdje, kako se pokazuju i kako su, ja ne znam koji njih nagon vodi, da oni toliko nas mrze i našu kulturu. Ja ne znam. Koliko je od svega toga, od svih tih strahota, a mržnju stavljam na prvo mjesto, koliko je od svega toga poznato američkom čovjeku, američkim građanima? Slušajte, normalnom američkom čovjeku, on malo njih i zna gdje je Hrvatska. Oni su većinom čuli za Jugoslaviju i televizija u Americi u početku vrlo je malo davala kako bi rekao, vijesti i prostora za rat u Hrvatskoj i nije se uopće puno ni se znalo. Oni su, dok nije njihov Baker rekao da baš optužija vojsku i Srbiju da su oni agresori, oni su uopće nisu imali pojma ko koga napada ovdje i ko se brani i ko napada. Ali ljudi koji su znali, naši prijatelji kojima smo mi objasnili, oni su znali pravu situaciju, tako smo mi i tako probali nekako proširiti istinu o Hrvatskoj. Razumijete, da se ipak to zna, da ljudi znadu da mi samo branimo naše, da mi ne otimamo ništa. Mi samo hoćemo ono što je naše. When I came here, I thought it was just... Kad sam došao ovamo prvi put u svibnju, bio je to dio moga putovanja istočnom Evropom. Upoznao sam mnogo ljudi, bio sam
I u Kninu i upoznao mnogo Srba. meet many. Razgovarao s njihovim oficirima. From Serb, I've been in Knin, I've been talking with some officers there, I've talked with many people there, you know. And now I find out what... Kako sam bolje upoznavao vas Hrvate, shvaćao sam i razloge vaše borbe. You know, and it's not fanatism, it's something you believe on. To ni u kojem slučaju nije fanatizam. Vi se zapravo borite za svoje obitelji, kuće, dobra, jednom riječju za slobodu. You fight for your family, you fight for your country, and you not on way of fanatism, but on the way of freedom. We have many people from Yugoslavia. U Danskoj živi mnogo Jugoslavena. Rade kod nas. A većina ih je iz Srbije, s juga Jugoslavije. Oni problem objašnjavaju na svoj način. Morate shvatiti da Danska, koja živi mirno i godinama uživa u demokraciji, ne može shvatiti što se ovdje dešava. Vjerujte, kada moji Danci gledaju na televiziji izvještaje s ratišta Hrvatske, oni to doživljavaju kao etničke sukobe kojih ima posvuda i koji su daleko od njih. Ali kad ste ovdje, kad razgovarate s ovim ljudima, sve to postaje stvarnost. Možete to čak i omirisati. Ja sam razgovarao s puno Hrvata i Srba, živio s njima. I mislim da danas mogu reći kako su njihovi mentaliteti potpuno drukčiji. Razlikuju se kao dan i noć. Evo jednog primjera. Svaki put kad sam dolazio u Šibenik morao sam prolaziti kraj Plitvica, a oni su me uvijek zaustavljali. Ružno je što to moram reći, ali to su obični banditi. Naime, oni uvijek traže novac, a ono što je najdomljivije, nikada ne gledaju u oči. Za razliku od Hrvata, koji te pogledom punim ponosa gledaju u oči. Croatian men, you can see it. You look in your eyes. He's proud. It's different. Except he look there and say something and... Hajde reci ono što si nama pričao. Kako vi u Danskoj kažete za čovjeka koji jako laže? No. Just to say you lie. When you lie a lot. You lie. Lažeš kao Srbin. To pamtim iz djetinjstva. Okay, that's... And it's not a joke, it's something I learned when I was a child. Joško, Davor i Kaj nisu više dječaci. Ni njihova vedra narav ne može sakriti ozbiljnost kojom su se uključili u oslobodilački rat što ga vodi narod Hrvatske. I baš kao što su to nekad mladići svijeta stali uz bok Španjolaca na bojištima Sevilje, Andaluzije u krvavom građanskom ratu, polarizirajući sukobljene strane pod zastavama svijeta protiv fašizma, dobra protiv zla, ljubavi protiv mržnje, baš tako su se Joško, Davor i Kaj našli na bojištima Dalmatinskog krša, ne mareći za sigurnost sredina iz kojih dolaze u zajedničkoj borbi protiv najbestijalnijeg neprijatelja koji krajem 20. stoljeća ubija, razara gradove, crkve, spomenike, pokušavajući iščupati tisućljetne korijene Hrvata i posijati svoje barbarsko sjeme zemljom koja bi se po njima trebala zvati Velika Srbija. Nikada to njima neće poći za rukom, kažu nam na rastanku momci koji su izdaleka doputovali da to i neprijatelju osobno priopće.